A najugroženiji su upravo oni koji ovih dana osjećaju najveći strah, koji ne izlaze iz kuće, uglavnom umirovljenici, koji ne kontaktiraju ni sa svojom djecom, ni sa svojim unucima, koji se zbog malih mirovina, jednostavno nekvalitetno hrane, nemaju ni za osnovne životne namirnice, a nažalost u vrijeme korona krize nedostupan im je i zdravstveni pregled. 122 države svijeta imaju razrađene gotove programe, pakete mjera kojima idu prema najsiromašnijim, najranjivijim građanima svojih zemalja, dok nažalost Hrvatska od 63 mjere koje je vlada predložila, svega dvije na neki način idu prema građanima koji će sasvim sigurno biti najpogođeniji ovom krizom. Prema svim podacima koje u Hrvatskoj imamo, a puno dokaza vezano uz to je i u zemljama i Europske unije, gotovo cijelog svijeta, među najpogođenijima u ovoj krizi izazvanu pandemijom COVID-19 će biti upravo najsiromašniji, najslabiji i najranjiviji dijelovi stanovništva. To je na neki način i samo po sebi jasno, međutim mislim da treba to apostrofirati i analogno tome odgovoriti konkretnim mjerama koje ćemo danas prikazati, a koje smo pripremili razmišljajući o tome što je u Hrvatskoj a potrebno i b moguće. Kao što je gospodin Vidović spomenuo, velika većina zemalja, preko 126 zemlje svijeta, reagiraju sa vrlo zanimljivim, vrlo, ja bih rekao, inventivnim, kreativnim mjerama, tako da prema nekim podacima koji su napravili stručnjaci Svjetske banke, nekih 505 mjera ovog trenutka u svijetu se može iščitati. Među njima je oko 130 financijskih mjera koje idu u smjeru proširenja različitih socijalnih naknada,